Gledali ste U godini Oluje. You're isolated and you're under attack and you can't communicate with your headquarters and you don't know if they know what's going on and you don't know if you've got reinforcements coming. It has a devastating effect on your will to continue to fight. Nakon što su migovi Hrvatskog ratnog zrakoplovstva krenuli prema Ćelavcu, tad smo znali da je operacija počela. Onog momenta kada ste vidjeli Knin tako u vatri, bilo vam je jasno da se dešava nešto što će na kraju da se završi neminovnim padom grada. When it became clear what had happened to the men and boys of Srebrenica, when it became clear that Bihać was next, then the president made a very key decision, which was not to object to Operation Storm. Znači što kraće, što brže, što manje žrtava. Očekujem uspješan nastavak pregovaračkog procesa i sa svoje strane mogu izjaviti da smo spremni ući i u pregovore za političko rješenje sa Zagrebom. Oni jednostavno nisu htjeli ništa prihvatiti. Ništa što bi ih vraćalo nazad u Hrvatsku. Uzmi ili ostavi. I oni su rekli ne. Mrtvo hladno. To je jedan od tih možda najvećih političkih propusta koje je srpska strana napravila šteteći samoj sebi. Mi se vraćamo u Zagreb i referiramo predsjedniku Tuđmanu da Srbi nisu prihvatili našu ponudu i na šta on kaže, dobro, ako nisu prihvatili, sutra krećemo u definitivni obračun. Dana 4. kolovoza 1995. Hrvatska je započela operaciju Oluja. Vojnu akciju čiji je cilj bio osloboditi teritorij koji su srpske snage držale okupiranim tijekom gotovo 4 godine rata. U jednom momentu se uloviš da gledaš u te simbole koje predstavljaju, bojne, brigade. I onda to počinješ pretvarati u ljude, ne? Pa to su 100.000 ljudi, ne? To su nečiji očevi, braća i koliko će ljudi sad nastradati, šta će se dogoditi. To je ovako, kako bih rekao, jedno proživljavanje i nije baš lako. U trenutku kada je Oluja pokrenuta, hrvatski političari znaju da je vojnici moraju provesti brzo, jer se američki partneri boje da bi se vojna operacija mogla oduljiti, te da bi se sukob tako mogao proširiti i prerasti u opći rat. You have to understand that in war anything is possible and a lot of things happen that you don't expect to happen. So the concern was whether the Croats had really thought this through. You know, if Croatia got bogged down, there was a fear of civilian casualties, there was a fear of Martic and his leadership group and the Bosnian Serbs being portrayed now or having a reason to portray themselves as victims. This was a gamble. And the Croatian government was confident that it could pull it off. But I think there was a fear that an unsuccessful or, slightly successful Croatian military move would rebound against what we were trying to do. Hrvatska mora dovršiti Oluju u najviše 10 dana. Inače joj prijete teške međunarodne sankcije. Prvog dana operacije, međutim, hrvatske snage trpe velike gubitke na pravcu prema Petrinji. Napredovanje hrvatskih postrojba ondje je zaustavljeno. U prvom danu Oluje odmah poginulo 121. Najviše je poginulo već prvo jutro
kod Petrinje, dakle na Banovini, kada ih je 90 poginulo. Tamo smo zapeli i do reorganizacije zapovjedništva su bile žrtve velike. Zamisao je od početka bila da 57. brigada krene kroz Kotar šumu. Isto su naletili na minsko polje i pogine zapovjednik brigade i zapovjednik bojne. Za jednu brigadu, naročito pričuvnu. To je šok, znate što to znači. Vojska je ipak piramidalno ustrojena i ako je zapovjednik koga vojska cijeni, onda je to veliki šok. Naš plan za Petrinju nikad nije bio da se ide direktno na grad, već da se on obuhvati sa istoka i sa zapada i na taj način snage u Petrinji okruže i kasnije u daljem tijeku borbe likvidiraju. Kako su hrvatske snage zaustavljene i demoralizirane, srpska strana uspješno se brani. U sektoru sjever velika je koncentracija pripadnika srpske vojske. Na području Banovine branio se 39. banijski korpus, pojačan sa snagama oklopa od strane korpusa specijalnih snaga i jedne satnije koja je došla i bila je tamo iz područja Banja Luke. Imali su jaku topničku potporu i naravno imali su svo stanovništvo koje je bilo tamo, ono je bilo u službi te iste obrane. Bitka za Petrinju za hrvatsku se stranu razvijala tako teško da je general Pavao Miljavac hitno poslan na sastanak sa zapovjednicima na tom području kako bi procijenio situaciju. Prvo sam bio strašno ljut, jer sam skoro poginuo. Kad smo izišli iz džipa, ovi su ga tukli sa 120 bacačima i ono je palo nekih 80 metara, diglo nas je sve, ne. I kad sam ušao unutra, to je bila jedna konfuzija i čekalo me 27 zapovjednika za referiranje. Svi su o glave držali dole, znači nije dobro. Ne? I onda su počeli referirati, ovaj ne zna za 100 ljudi, ovaj za 150, ovaj za 200. Ja sam ostao u šoku. Ne? Negdje ujutro javlja se general Červenko i kaže dođite odmah u Zagreb. I pruža mi zapovjed da sam određen za zapovjednika sektora Sjever, kome pripada zborno područje Zagreb i Bjelovar, i da preuzmem zapovjedanje na Banovini. Druga gardijska brigada je bila razbijena, dakle nije djelovala kao cjelovito i mislim da je bila krivo, naročito oklop upotrebljen, jer je doživio veliku katastrofu tamo kod tvornice Finel, znači u smjeru prema Petrinji, gdje je oklop bio kanaliziran, a suprotna strana je postavila 2 protuoklopna položaja i praktički su 4 tenka pogođena. Dosta ih ima mnogo ranjenih. Negdje oko 10-15. Evo tu su prve zavoje pružali sami sebi, davali su pomoć, nisu mogli, tražili su pomoć, čuli smo. Tada smo s voljama uništili ovaj drugi tank, a prvi je tank gore Besta zadnjim topom pogođen. Teško je što je tog istog dana poginuo zapovjednik gardijske bojne. Poginuo je zapovjednik 57. pukovnije. Poginulo je 18 ljudi na jednom mjestu. Iz 101. brigade u prvom naletu koja je noću dovedena na pravac djelovanja poginulo je 7 vojnika. Pogiba savjetnik za protuoklopnu borbu, pogiba jedan zapovjednik satnije, 2 zapovjednika voda pogibaju, sve to u jednom danu. I nije mi preostalo ništa drugo nego jednostavno da zakažem sastanak svih zapovjednika u 20 sati uveče, a do tada sam pokušao da obiđem dio fronta. Taj sastanak u 8 sati bio je po meni veoma bitan, jer sam u neku ruku smirio situaciju i dao jasne zadaće pomjerajući dio postrojbi na druge pravce, što je tijekom noći izvršeno, i izdao zapovjed da se u 5 sati ujutro krene u opći napad prema tim novim smjernicama. Istočno od Petrinje postrojbe pod zapovjedništvom generala Luke Đanka trpe velike gubitke na obalama Save,
u prodoru prema Hrvatskoj Dubici. Moja 125. brigada s jednom bojnom stupa u borbu i u startu 5 mrtvih i 14 ranjenih. Zove me zapovjednik brigade i kaže mi, znate li stanje? Ja kažem, znam. Ja mu kažem, kreni dalje, saniraj gubitke, svakog trenutka doći ti pomoć sa desnog boka od Predraga Matanovića. Ja saznajem poslije sat vremena da je Predrag Matanović sa svojom bojnom doživio teške gubitke. On gine, zapovjednik satnije gine. Mene zove ponovo moj zapovjednik, kaže, pa nemam pomoći sa desnog boka. Ja mu ne govorim šta se je desilo. Moraš krenuti naprijed. On nije mogao nigdje naprijed, stali smo gdje jesmo. Područje Banovine, koje je Hrvatska pokušavala ponovno vratiti u Oluji, bilo izgubljeno 1991. godine. U najranijoj fazi rata Hrvatska je izgubila gotovo 1/3 teritorija. Ja sam prošao takve emocije. Kad sam bio zapovjednik, ja sam gubio teritorij, izgubio sam i Bosanski Brod. Bio sam potišten, da ne kažem jadan. Kako je bilo moguće da se tako nešto desi i da doživiš i takvu situaciju. 1991. godine bila je očajna situacija. Val izbjeglica, prognanika, nesretnih ljudi, razorenih obitelji, pobijenih na najgori mogući način ljudi u Vukovaru, u Škabrnji. Strah jedan koji je zavladao. Kad sam bio zamjenik generala Gotovine na zadarsko i šibensko područje i kad bi išao posmatrati crtu odbrane neprijatelja, vodio sam računa da ne vodim s sobom nekoga koji je iz tog sela, čije je selo zapaljeno. I jedno mi se desilo da su bila sa mnom 2 izvidnika čije je selo gorilo. Ja kad sam te ljude pogledao nisam sebi mogao doći. The fundamental fact is that the Serbs inherit lion's share of weapons of the Yugoslav National Army. So the Yugoslav National Army went from being a Yugoslav institution to being a Serbian institution. Sve su imali, od vojnika, od pješačkog naoružanja, od protivoklopnih sustava, raketnih, ručnih, vođenih, zrakoplova, borbenih helikoptera, izviđačkih helikoptera, transportnih helikoptera, tenkove, transportere. Nama su trebale dijelovi uniformi, čizama, dijelovi oružja, oružje, kompletni sustavi. Sve je to bilo u fazi pronalaženja, stvaranja, brzo dolazilo u Hrvatsku i bez velike obuke bacanja na front. Što se tiče njihove borbene spremnosti i njihovog naoružanja, mi imamo najsavremenije oružje koje je dostupno. Imamo to sve. Njihov stepen obučenosti je sigurno daleko ispred stepene obučenosti ovih HDZ-ovskih snaga. U to sam apsolutno uveren. Mi imamo naše obavještajne službe koje rade na tome i mogu vam reći da oni za nas ne predstavljaju nikakav problem. 1991. godine Hrvatska vojska je stvorila u jako kratkom vremenu 64 brigade, narasla je do 165.000 i gledajući taj potencijal koji je Hrvatska vojska razvila u tom kratkom vremenu, može se vidjeti da je to bilo samo zbog volje naroda da obrani Republiku Hrvatsku.
Pa već dosadašnji uspjesi naše vojske su pokazali da je moral na visokoj razini. Organizacija također postoji, svakim danom sve bolja. Razumije se, mogla bi biti još bolja, na kraju to je vojska u nastajanju. Hrvatski čelnici shvatili su da je profesionalna obuka vojnika, časnika i posebno dočasnika jedan od glavnih uvjeta za izgradnju snažne vojske. Dovodimo instruktore, osiguravamo opremu i tu idemo znači sa našim dočasnicima na trening, na školovanje. To je bilo vrlo bitno jer su se tu osposobljavali naši najniži zapovjednici i vojnici. Znači, koji su vodili desetine i vojnici koji su činili desetinu, oni su tu. I oni su bili kondiciono i stručno spremni za bojišnicu. Svakog vojnika je vrlo lako natjerati da se brani. Ali da ide u napad mora biti stvarno osposobljen i dodatno motiviran. Jer nam je cilj da taj naš dočasnik, koji je vrlo bitan u lancu zapovijedanja, taj zapovjednik voda, to su ljudi direktno koji su na terenu, da su sposobni u datom trenutku kvalitetno zapovijedati sa svojim ljudima i doprinijeti da se odradi zadaća koja je dobijena. To je sve što se nađe u njegovoj borbenoj opremi, znači padobran, leđni, pobočni i sve njegove borbena oprema da bi poslije skoka automatski ušao i prihvatio okršaj, znači direktni okršaj. Koliko je to težina? Sve ukupno može da ide od 50 do 60 kg. Više njegove težine. Kako je hrvatska vojska jačala, srpska strana sve više gubila snagu i nadmoć. Do 1995. srpska vojska bila je mnogo slabija nego 1991. kad je rat počeo. Naša vojska je slabila. Pazite, vi ste imali običnog čoveka, vojnika, mesara, pekara ili ne znam, koji je 4 godine bio u rovu, bio negde na Velebitu ili ne znam negde. I dok je to na početku bio solidno opremljen vojnik, tih 1994. ja kad sam obilazio prve linije, ja sam mogao da zateknem ljude koji su svojim patikama na prvim linijama, koji dobiju takvu hranu koju, ne znam, prosto ni pas neće da omiriše. Taj neprijatelj na početku, na južnom bojištu, oni su jednostavno bili svjesni da ispred sebe nemaju neku snagu. Međutim, kako je vreme odmicalo, oni su shvaćali da se je stvar obrnula. Kod njih je motiv pao, kod nas je rastao. Kod nas je tehnika, naoružanje i obuka sa ovim centrima rasla. Hrvatska je vojska do 1995. toliko ojačala da je počela oslobađati i veća područja koja je izgubila u ranoj fazi rata. U svibnju 1995. pokrenula je akciju Bljesak kako bi oslobodila zapadnu Slavoniju. Ta akcija, koja je provedena u 48 sati, imala je veoma važnu ulogu u planiranju operacije Oluja. Pokretanje operacije Bljesak došlo je uslijed zatvaranja autoceste Zagreb-Lipovac, koji je na političkoj razini dogovoren upravo radi komunikacije i ljudi i roba. No zbog kršenja dogovora neprijateljske strane 1. svibnja je pokrenuta operacija za oslobađanje zapadne Slavonije. Ja pozivam ovdje narod Srpske Slavonije da sa sve što je sposobno da nosi pušku, da uzme pušku i da ide na liniju da branimo ovaj prostor. Kroz Bljesak je razbijena SAO Krajina, razbijen je Banjalučki korpus, onaj dio koji je branio dio prema Hrvatskoj, tako da su tad shvatile snage neprijateljske da je Hrvatska vojska sposobna da izvrši
i veće zadaće koje joj predstoje. Za ovo što je Tuđman napravio prema vama ovdje, protumjeru, mi smo bombardovali sve njihove gradove. I Sisak više puta, i Karlovac, i Zagreb. The explosions which shook central Zagreb came without warning in a busy part of the city. Danas su točno u 12 sati i 14 minuta ponovno odjeknule snažne eksplozije. Da sam ja bio 1. maja u Kninu, ja ne bi Martiću dozvolio da gađa Zagreb. Ti iz obesti gađa Zagreb da bi ti sprečio zauzimanje zapadne Slavonije, što je apsurd. Što nisi upotrebio snage da gađaju hrvatsku vojsku koja je krenula a ne u Zagreb. Nemaš ti koristi nikakve od toga. Many Serb civilians left that area prior to the takeover by Croatian forces, but thousands of Serb civilians remained behind and remained under Croatian rule. However, the Serb leadership in the rest of the so-called Krajina insisted that Serbs and Croats could not live together and demanded that the United Nations organize the evacuation of all remaining Serb civilians from the Western Slavonia area. What this demonstrated was that the Croatian leadership in planning for Operation Storm was aware that the Serb leadership would in fact want to evacuate as many civilians as possible from any area that Croatian forces retook. Na sastanku na Brijunima 31. srpnja 1995. predsjednik Franjo Tuđman i ministar obrane Gojko Šušak okupili su svoje najodgovornije zapovjednike kako bi finalizirali strategiju za Oluju. Predsjednik Tuđman pritom posebno ističe akciju Bljesak kao dobar primjer ostavljanja otvorenog koridora za evakuaciju. Ako ćete, gospodo, izvršiti na profesionalni način kao što ste izvršili u zapadnoj Slavoniji u roku od nekoliko dana, to znači, molim, 3-4 dana, maksimum 8 dana, onda možemo računati da ćemo i politički, da nećemo politički ne samo pretrpjeti štete, nego da ćemo i politički u tom i takvom svijetu dobiti. Predsjednik je bio oštar. On je konstatirao da nanesli su nam puno zla. Ali to ne znači da ih moramo poraziti totalno. Mi moramo biti ti koji ćemo pustiti ko želi ostati, neka ostane, a s druge strane ko žele ići, mi ga nećemo zadržavati. If you know the civilians are going to try and get out of the affected area and you can leave them an opportunity to do that, do it. Encourage them to leave. It's going to make the fight easier. It's going to make your ability to distinguish the enemy from the civilian easier, and it's going to mitigate the risk to the civilians in the long run. Osim što treba ostaviti otvoren koridor za evakuaciju, ključna komponenta operacije bila je napredovanje hrvatskih snaga u 2 faze. U prvoj fazi Krajina bi se presjekla na pola, istodobnim napadima iz različitih smjerova. To bi ispunilo preduvjete za drugu fazu, prema kojoj bi se hrvatske snage susrele kod Otrića. Time bi Knin bio stavljen pod nadzor. Prema prvobitnom planu, Gotovinine snage nisu trebale krenuti u proboj prema Kninu, nego imati obrambenu ulogu protiv mogućeg kontranapada Mladićevih snaga u Bosni. Međutim, predsjednik Tuđman i general Gotovina tomu se u glas protive. Čekaj, ja imam jedan prijedlog. Bolje da on radi nego li da čeka pretuda. Ja imam jedan prijedlog koji se može uklopiti u plan načelnika glavnog stožera, a to je s ove strane Bosne i Hercegovine. Ideja generala Gotovine je da se odmah aktivno uključi u vojne akcije i svojim snagama s Dinare i područja Bosanskog Rahova obuhvatom planine krene prema Kninu. Tu je ideju predsjednik Tuđman odmah prihvatio. Treba nam i smjerosti. Znači, nije mi samo da imamo pod kontrolom, nego da ga što prije zauzmemo. Plan koji je vojni vrh donio na Brijunima predviđa da se operacija Oluja izvede istodobno iz svih smjerova, što uključuje presjecanje Krajine na pola i napredovanje Gotovininih snaga prema Kninu.
Jedna od ključnih komponenti strategije za uzimanje Knina uključuje i presjecanje svih veza glavnog štaba Krajine u Kninu s ostalim srpskim snagama, ali i političkim vodstvom. Najveća stvar je ako uspijete izbaciti, da rekao bi, živčani sustav postrojbe, odnosno i zapovjedništva, jer onda nema komunikacije, vrlo teško se komunicira i jednostavno nema više koordinacije. Zauzimanje Knina u operaciji Oluja smatra se rizičnim, jer postoji bojazan od protunapada Mladićevih snaga iz pozadine. Gospodine predsjedniče, pa bi ja mogao Anti reći da ne vjerujem da on može sa postojećim snagama to učiniti, jer će vrlo brzo kroz nekoliko dana biti u poziciji da se brani, a vrlo teško da ovo nešto. Červenkovu zabrinutost potvrđuje zapovjed Ratka Mladića. Dokument pokazuje da su Srbi 3. kolovoza planirali kontranapad, operaciju Vaganj 95, kojom bi povratili Bosansko Grahovo i Glamoč, oslobođene tjedan dana prije. U tom slučaju snage generala Gotovine našle bi se između Mladićevih snaga u Bosanskom Grahovu i Mrkšićevih u Kninu. Oni su imali namjeru nakon ljeta da sve svoje snage skoncentriraju, da, nazvali su tu operaciju Vaganj, i da vrate te izgubljene pozicije na području od Bosanskog Grahovo, odnosno Glamoč i šire koliko je moguće. Da se to provuklo recimo na 20 dana, vjerojatno bi Mladić, ko zna, i dragovoljce, ko zna što bi osigurao da bi mogao se bolje konsolidirati i napast nas praktički u bok. You have limited frontline units that are capable of executing that mission, so who's going to guard the rear flank? Now, what if you get attacked from the rear? Now you're really in trouble. Razmišlja se o tome što će se desiti drugi dan i treći dan, mogućnost protiv napada, pričuvnih snaga koje su imale. To se radi procjena. Prvo se radi procjena vlastitih snaga, procjena neprijatelja, procjena vremena i prostora. Na Brijunima se procjenjuje da bi Mladiću trebalo 8 do 10 dana da premjesti snage do Bosanskog Grahova i započne protunapad. Zato je to bitan onih od 8 do 10 dana. Dakle, ako oni ne mogu dovesti neke snage iz dubine da se nađu u ovu situaciju o kojoj je ovdje riječ, to je ključno bitno da protivnika točno prosuđite njegove mogućnosti. Vojni vrh smanjuje rizik od Mladićeva protunapada, raspoređujući pričuvne snage iznad Knina i u području Bosanskog Grahova. 81. gardijska bojna čuva Strmicu od Grahova prema Kninu. Postrojbe Hrvatskog vijeća obrane čuvaju desno krilo, znači od pravca Glamoča, Mliništa, što je povezano s Banja Lukom, da ne bi udarili nas s boka. Specijalna policija Republike Herceg-Bosne ima zadaću da bude pričuvna interventna snaga glavnim snagama u oslobađanju Knina, jedan dio, a drugi dio je osiguravao desni bok i izvodio aktivnu obranu da neprijateljske snage ne bi ugrozile naše glavne snage koji su se s Drinare spuštale i išli ka oslobađanju Knina. Jedan od ključnih strateških pravaca hrvatske vojske. Srbi ondje imaju snažnu obranu i važne vojne objekte. U području u kojem zapovjeda general Mirko Norac očekuju se žestoke bitke. Borno područje Gospić je bilo na jednom od važnijih smjerova djelovanja hrvatske vojske. To je smjer koji je omogućavao spajanje hrvatske vojske sa 5. korpusom. Također na području djelovanja zbornog područja Gospića nalazi se i aerodrom Udbina, kao i jedna ključna točka, to je Ljubovo. Dakle, iz osnovne ideje o presjecanju takozvane Krajine, oni su imali važnu zadaću, znači izbiti na Ljubovo i dalje krenuti napadne operacije i prema Plitvicama, odnosno prema Udbini. Aerodrom Udbina bilo je mjesto gdje su bile koncentrirane zrakoplovne snage vojske, takozvane vojske Republike Srpske Krajine. Zbog toga je nama bilo izuzetno bitno da stalno držimo aerodrom Udbina pod paljbenim djelovanjem i da što prije ovladamo Ljubovom. Moram reći da je 9. gardijska brigada bila žestoka brigada.
I oni su dosta dobro krenuli, međutim, bio je jako velik otpor. Tu smo imali veoma teške bitke u kojima je između ostalog poginuo i zapovjednik 118. Domobranske pukovnije, zapovjednik bojne iz 111. brigade, poginuo je i zapovjednik voda 9. gardijske brigade i to su bili ujedno i meni najteži trenuci prvog dana operacije, jer su 3 izuzetno kvalitetna, sposobna i važna zapovjednika u operaciji poginula prvog dana operacije. Mi smo intervenirali sa zrakoplovstvom, naročito prema Ljubovu. U selu Bunići je bilo zapovjedništvo te brigade koja je pružila otpor i bio je veliki rizik jer je sa lijeve strane komunikacije bio UN, s desne strane je bio zapovjedništvo te brigade. I dvoumili smo da li da pošaljemo zrakoplovstvo i ne da ne pogodimo zapovjedništvo UN-a. Naše zrakoplovstvo je na mom smjeru djelovanja bilo izuzetno precizno. Djelovalo je po zapovjednim komunikacijskim sustavima, djelovalo je po Čelavcu gdje je onemogućilo komunikacijske veze. Zatim djelovalo je po zapovjedništvu 18. pješačke brigade u Buniću gdje je ostvarilo izvanredne pogodke koji su bili za nevjerovati jer je pogodilo točno u zapovjedno mjesto i u centar veze. Takve pogodke je skoro nemoguće ostvariti, ali upravo zahvaljujući ljudskom potencijalu i našim pilotima bilo je to realizirano. Hrvatska vojno-obavještajna služba odigrala je važnu ulogu u planiranju vojne operacije Oluja. Bespilotne špijunske letjelice bile su samo jedna od ključnih tehnologija iskorištenih kako bi se postigao cilj. Te su letjelice bile izrađene u Hrvatskoj posebno za potrebe Hrvatske vojske. Hrvatska je ustrojila izvanrednu obavještajnu službu. Djelatnost obavještajaca bila je fantastična. Podaci su između ostaloga dobijani i iz bespilotnih letjelica. Pune 3 godine su s bespilotnim letjelicama, elektronskim izviđanjem, snimljene sve srpski položaj. Nije bilo ni jedne točke na cijelokom prostoru Oluje, čija je površina iznosila točno 11.500 četvornih kilometara, a da nisu bili snimljeni i praćeni. Mi smo točno znali svaki njihov pokrot, njihove snage, gdje se grupiraju, gdje se razmještaju, tako da jednostavno ništa se nije moglo sakriti. Iako je Hrvatska izradila špijunske letjelice, te se koristila drugim uređajima za prikupljanje informacija, nije tajna da su hrvatske i američke obavještajne službe razmjenjivale podatke. Yeah, let me just say that by that time, especially post-Srebrenica, there was a real sense that the strategic partnership between Croatia and the U.S. was very strong. And the U.S. and Croats were sharing a lot of information. Kao ministar vanjskih poslova sam dobro znao šta rade i znao sam da dobijamo sjajne podatke koji su nam koristili u planiranju operacije. Hrvatska je izgradila jaku obavještajnu službu, no uoči Oluje informacije cure sa svih strana. Tek je prošla ponoć. Oluja treba početi za malo više od 4 sata. U glavni stožer Hrvatske vojske stiže uznemirujući poziv. Obavještajna uprava nam je negdje oko 20 do 1 u noći dojavila da su uhvatili razgovor 2 nekakva zapovjednika. I znali su da će ići operacija i da krećemo u 5:00 ujutro. Na neki način nije prevelika tajna da ćemo napasti. To mi nismo mogli sakriti. Ali je tajna koji pravci i kada. Moguće je da su Srbi imali djelomične informacije o pravcima napada Hrvatske vojske u Oluji. Zapovjed Mile Mrkšića o općoj pripravnosti 2 dana prije početka Oluje spominje pravac Plaški Slunj i Sunja Kostanica dolinom rijeke Une. Međutim, na suđenju Anti Gotovini u Hagu pokazalo se nešto drugo. Realno, to je bila velika opasnost. We posed the question to General Mrkšić, essentially, why in his order prior to Operation Storm on how the so-called Krajina was to be defended, he kept his best mobile force to the north instead of having them in Knin to defend on the Dinara Mountain. And General Mrkšić's testimony essentially was that they had been fed some bad intelligence. Na komunikaciji Slunj Rakovica ne zna zašto smo mi predviđali da će hrvatska strana imati desante neke. Ali smo se toga stalno plašili. Uopšte nije bilo desanta nigdje, koliko se osjeća.
Ali je neko moje obavještajne službe, neko im je nafilovo to. Znali su da će ići operacija, ali 100% nisu znali gdje i kako će se ići. Prva gardijska brigada je vozila tenkove po danu u Carajevo polje. Preko puta je onaj veliki slunjski poligon gdje su oni imali te snage i oni su računali da će biti tu glavni pravac napada. Po noći smo vozili natrag, po danu smo vozili tenkove te iste i slušali. Ne? Oni su veli pa tu ide cijela tenkovska brigada, veli tu će biti glavni udar. Ne? Osim što je premještala tenkove kako bi simulirala smjer napada, hrvatska je strana također plasirala netočne informacije kako će se operacija u južnom sektoru zvati Kozjak 95. To je osmišljeno kako bi neprijatelj povjerovao da će napad hrvatskih snaga stići iz istog smjera s planine Kozjak, odakle su u oslobađanje Knina krenuli partizani. Zato se zove ta operacija Kozjak 95, koji kad se gleda, kad se pročita, idemo po stazama partizana kako su oni išli, znači u 3 pravca napada, Sinj, Vrlika, Knin, onda Šebenik, Drniš, Knin i Zadar, Benkovac, Knin. Na Brijunima je dogovoreno da će se Gotovinine snage usmjeriti prema Kninu obuhvatom Dinare od sela Uništa, napredujući preko obronaka Svilaje prema Kninu. Uoči samog početka Oluje Gotovina ubacuje još jedan smjer napada i u Knin se spušta izravno s Dinare prema Crvenoj zemlji. Računali smo da će glavna dejstva ići s fronta na Dalmaciju, a ne sa Grahova. Tu je došlo do promjene koncepcije, tu je došlo do promjene shvatanja borbe, tu je došlo do toga da smo vidjeli da smo prevareni. Dok srpske snage nisu bile dobro raspoređene za uspješnu obranu Knina, na sjeveru su pružale žestok otpor u obrani Petrinje. Tu su hrvatske snage pretrpjele najveće gubitke u Oluji. Potreba za brzim oslobađanjem Petrinje bila je još i veća, jer su Srbi s ovog područja već granatirali Zagreb nakon akcije Bljesak. Petrinja je bila nama važna i zbog toga da praktički što prije presjećemo taj pravac i da stavimo snage u okruženje. A to možete jednom brzom operacijom. Jer ako vi date vremena, onda se konsolidira, pa sad ćemo mi vršiti odmazdu, pa ćemo mi možda spriječiti kad im počnemo tući glavni grad. Dešava se neobična situacija da mi dolazi zapovjednik 52. pukovnije domobranske iz Daruvara, satnik Ferit Fazlić. Kaže mi, zapovjedniče, u teškoj smo situaciji. Dozvoljavate li da ja sa svojim izvidničkim vodom, sa svojim dobrovoljcima, da pokušamo preplivati Savu? Naći ćemo neki čamac da pokušamo iznenaditi neprijatelja. Ja mu kažem, pa to ti je ludost. Kako ćete? Ovi će svidjeti pa će vas pobiti. Jer znaš, Fazlić, koju odgovornost primamo ja i ti? Ovdje su mrtvi, neka svi vi izginete. Budite bez brige, samo mi dozvolite. Ja primam taj rizik i dozvoljavam. Znate šta se dešava? Oni preplivali, prešli sa nekoliko čamaca i plivali. Dokopali su se druge obale i uhvatili su jednog neprijateljskog vojnika i izvukli su ga i bacili su ga u čamac. Pobili su oni koji su bili oko njih, ostali su se razbježali. I meni javlja zapovjednik, mi smo osvojili drugu stranu, neprijatelj se razbježao i mi smo sada gore na tom dijelu rijeke Save. Iako snage Luke Đanka prelaze rijeku Savu i probijaju neprijateljske redove te napreduju prema Hrvatskoj Dubici, situaciju na liniji Petrinja-Kostanica još treba riješiti. Još uvijek nikog nema sa desne strane i mi ulazimo u Kostajnicu, oslobađamo. I ja nalazim zapovjednika Ivicu Ivacija i kažem mu, zapovjedniče, pa je li to moguće? Sami ste bez ikoga. On kaže, zapovjedniče, pa to je naša dužnost. Mi ovo činimo da se oporavi naš desni bok. I mi smo oslobodili Kostajnicu. Kostajnica je oslobođena, no posao u sektoru Sjever još nije dovršen, ali pojačanje stiže. Mi smo bili prisiljeni, ja bih rekao, tražiti naravno pojačanja. Došla nam je pričuvna jedinica policije. Bilo je tu i domaći dečki iz ove satnije Mošćenica i oni su nam davali, ja bih rekao, brojno stanje da možemo opstati i ići dalje u napad. Druga brigada je,
sa ostalim postrojbama zbornog područja, blokirala i oslobodila Petrinju, blokirala Glinu i zatvorila korpus kordunski u izvlačenju, znači stvorila je uvjete za predaju korpusa, izašla na državnu granicu, time je zadaću izvršila. Skupo je to platila, ali mislim da je osvjetlala obraz i znak koji mi danas nosimo. Jesam, evo ga, ovako malo ćemo promijeniti, ovo ćemo čistiti, ovo dole. Do 4. dana Oluje oslobođen je veći dio sektora Sjever. Posljednji veliki okršaj bio je u Dvoru na Uni. Naše snage su ušle u Dvor na Uni, a tada su pod pritiskom srpskih snaga koje se izvlačile iz pravca Gline preko Žirovca na Dvor na Uni, Bosanski Novi, bile izbačene iz Dvora na Uni. I krenuli smo istovremeno mi izvana i oni koji su bili unutra opkoljeni. I na taj način smo ih izbacili ne iz Dvora, nego iz centra Dvora i od puta koji vodi iz pravca Gline i zatim skreće desno prema mostu za Novi Grad. Ponovno je organiziran novi napad i tamo su naše snage bile u borbenom djelovanju i oslobađale su Dvor na Uni. Sektor Sjever je oslobođen. Preostali su još jedino pregovori o predaji srpskih vojnika, pripadnika 21. kordunskog korpusa Vojske Srpske Krajine, koje u obruču drže snage generala Petra Stipetića. Pregovore o predaji vodi general Peters iz zapovjedništva UN-a u Zagrebu. Za mene je bilo jednostavno. General Peters se sa mnom sastao u Sisku i rekao ja sutra dolazim i dovešću srpsku delegaciju da potpišu predaju. Međutim, sutradan nema ni generala Petersa, nema ni Srba. Čini mi se, rekao, da oni hoće da nas izigraju, da nešto drugo rade, a ja ovdje prekinuo dalja borbena djelovanja i čekam predaju. I ja sam onda predstavnicima i UNPROFOR-a rekao da ja, obzirom da srpske delegacije nema, moram produžiti borbeno djelovanje. Dao sam rok da će to biti u 1 sat poslijepodne, da počinjem topničku pripremu i da više ne razgovaram s nikim, idem riješiti to pitanje. Međutim, oni su inzistirali i ja se posebno sjećam, jedna žena iz UNHCR-a klekla je pred mene, sklapa ruke, no generale, nemojte, pa ljudi, pa zbjeg, pa civili, pa... Ali rekao, nema nikoga da mi potpišemo parafi, da se vojska preda. I na njenu molbu dao sam još pola sata i rekao onda krećemo. Premda je u okruženju zapovjednik 21. kordunskog korpusa Čedomir Bulat oteže s predajom jer je izložen pritiscima s više strana. Bulat je od mene imao sasvim jasno i razgovjetno naređenje. Proboj pravac Dvor. Ja sam to rekao doslovno tim rečima. I još sam dodao, ko pogine ostaće, ko ne pogine proći će. I to je bila suština mog naređenja. I ja sam se toga držao. Međutim, Bulat je pod utjecajem nekih drugih ljudi kasnije tu odluku promijenio. Iako general Novaković tvrdi da je naredio Bulatu da nastavi borbu, donesena je odluka da Srbi polože oružje. Bulat se predao generalu Stipetiću. Mi smo se sreli na putu i potpisali glatko tu predaju uz za mene malo iznenađujući raport koji mi je predao zapovjednik 21. korpusa. Gospodine generale, pukovnik Čedomir Bulat, komadant 21. kordunskog korpusa, predajem vam korpus i čestitam Hrvatskoj vojsci na pobjedu. Sutra.
Treća epizoda, Godina Oluje. Presudni trenutak Oluje. Oslobađanje Knina. Ali do njega vodi jedan put. Nije očekivao da ćemo ići mi najtežim pravcu napada preko ove Dinare. Do Oluje, do Knina, vodila je velika operacija. Operacija Zima 94. Zar je iko moga misliti da će hrvatska vojska smoći snage da izvede tenkove preko planine Dinare?